odnosi Kosove i Hrvatske je dobrodošao. Hvala, hvala puno, hvala. Strane, dakle, nekoliko rečenica o Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Osnova je dr. Franjo Tuđman u Domovinskom ratu, kao što znate, i nakon vojni mi smo završili pregovore i Hrvatsku uveli i u NATO savez i Europsku uniju. Mislim da Hrvatska, ja mislim da imaju nekoliko zajedničkih temeljnih koristnika.